Mačkice spiju. Čekaj, digni se i reci, pitaj. Ajde. Pitaj kako... Ne mogu, ne mogu. Spavam se. Duša i tijela me boli. Zastava Austrije je crveno, bijela, crvena. Falsificirati privilegiju Majus, od privilegiju Minus, od Barbarossa koji je napisao i dao mu ovdje, znači njegovim predsima dao ovdje jednu vrstu Vojvodine, jedan hercog. On falsificira to, možda je njegova kuna. Thank you.